kaže jedini posloženi klub u Hrvatskoj, sigurno i u regiji ovoj, je CD Vita. Ok, da ne budemo ponavljali tu priču ko mantru. Što je i kakva je budućnost po tebi jednog Zadra, jedne Cibone, jednog Splita? Pa ukoliko se Zadar i Cibona, govorim o ABA ligašima, ukoliko se oni financijski poslože i krenu na financijski dobroj podlozi funkcionira, sigurno da imaju šansu. Jer i jedan i drugi klub imaju mogućnost mladih hrvatskih igrača i pretakati ih iz godine u godinu u kvalitetne igrače i jednostavno čekati red da se opet vrate u vrh regionalne košarke. S druge strane, Split vidim da se posložio, pred stečaj je nastupio, tako da se nadam da i tu će doći do jedne stabilnosti kako bi se moglo naprijed. Naravno, nije lako nadoknaditi godine i godine nerada i godine i godine gdje klub jednostavno nije funkcionirao. Ali to isto vrijedi za sve ostale klubove u Hrvatskoj. Jer je lijepo vidjeti Kvarner na toj razini da funkcionira. Ali za jedan iskorak više, onda to su već neke druge stvari. I samo onako točka na i ovog našeg razgovora, jesi li optimista, hoćemo se kvalificirati na olimpijske igre? Pa, ja ne mogu reći kao što mnogi govore da smo mi favoriti. Smatram da nismo favoriti kad gledam kako pojedini igrači igraju kakvu imaju sezonu. Ali opet sam navijač Hrvatske i vjerujem da ćemo to napraviti. Ali neće biti lako iz razloga što polufinale i finale protiv Grčke ili Italije sigurno da nije lako. Matej, hvala ti lijepa na dolasku emisiju. Puno sreće klubu u ostatku sezone.